Poštovani slušatelji, još jednom vas sve srdačno pozdravljam u ovom našem jutarnjem druženju. Vrijeme je za mlade snage i kako smo prije 2 tjedna najavljivali još jednu emisiju u kojoj se družimo sa radijskom sekcijom osnovne škole dr. Franje Tuđmana i njihovom voditeljicom, nastavnicom hrvatskog jezika Marijom Dojmić. Njihov zadatak za ovu drugu po redu emisiju Mi smo mali, ali smo veliki bio je da na svoj način naprave najavu programa bilo jutarnjeg ili poslijepodnevnog. Koliko su bili uspješni u tome, ocijenite sami. Dobar dan, ja sam Ana Kovačević i danas ću voditi poslijepodnevni dio programa. S druge strane pulta je i naš tonski majstor Ivan Tomić. Sada ću vam ukratko reći koje ćemo sve emisije imati. Lagano ćemo početi s par pjesama, te nakon toga slijedi emisija Dogodilo se na današnji dan, u kojoj ćemo govoriti što se dogodilo na području Hrvatske, pa i Knina na današnji dan u zadnjih 15 godina. U 13:30 počinje dnevnik u kojem će se uglavnom govoriti o glavnoj temi zadnjih dana, a to je politika. Mali oglasi počinju u 14 sati, tako da molimo sve slušatelje da zovu. Za kupnju, prodaju te mijenjanje putem malih oglasa imate vremena do 14:55, jer s početkom u 15 sati kreću dnevne novosti prvog programa Hrvatskog radija, koji će završiti u 15:30, a najviše će pričati o Međunarodnom tjednu djece. Nakon toga slijedi javljanje u program s našim reporterom iz Zadra, koji će nam detaljno objasniti kako su oni obilježili Međunarodni tjedan djece. Oko 16 sati počinje dnevnik Hrvatskog radio Knina, koji će završiti u 16:20. Malo ranije nego inače zbog našeg intervjua s djecom iz radijske sekcije osnovne škole dr. Franje Tuđmana. Posebno vas molimo da ostanete na tom dijelu, te saslušate mlade nade ovoga radija. Intervju će trajati do 17 sati, kada će početi glazbena emisija Duzina. Jedna od bitnijih stvari danas je specijalna emisija u kojoj ćemo saznati detalje o prometnoj nesreći na području Vrbnika. Emisija će početi u 17:40 sa završetkom u 18:10. Naše druženje ćemo ipak završiti uz neke ljepše stvari, kao što su minijature za radoznale, u njima ćemo govoriti o slavnim osobama te njihovom životu. Za kraj pustit ćemo hak te vremensku prognozu. Slušajte nas i u jutarnjim satima, želim vam ugodno poslijepodne uz Radio Knin. Sama je Simona Lekaj. Dobro jutro, dragi slušatelji Radio Knina. Danas nam je kiša, ali to nam neće pokvariti dan. Za poslijepodnevno vrijeme poslušajte u 7:35 javljanje meteorologa u program. Sada je 7 sati, a u nastavku ćete čuti. U 8 sati bit će pregledavanje portala. Oko 8:30 bit će blok oglasa. Svi oni koji traže auto ili krave, molim vas javite nam se na broj 663-700. I naravno natječaj za zapošljavanje, molim sve zainteresirane da nam se jave na broj 663-700. Danas imamo i glazbeni blok, zbog koji ćete se sigurno opustiti, a zove se Evergreen. Za sve koji nisu čuli, ovo vam je savršena prilika. Nadam se da će vam se svidjeti jer su to ipak bile 80. Oko 10 sati je tema dana, a današnja tema dana je prekomentiranje prekjučerašnje utakmice Hrvatska-Kosovo 6:0. U 9, 10, 11 i 12 sati su vijesti Hrvatskog radija Knina. U međuvremenu je iznenađenje, a naše iznenađenje su glazbene želje. Zovite nas na broj 663 i mi ćemo vam ispuniti bilo koju pjesmu koju želite. Nadam se da vam se sviđa najava za jutro. Ostanite s nama cijeli dan jer i popodne smo s vama. Ugodan ostatak dana. Dobar dan i pozdrav svim slušateljima i slušateljicama. Ja sam Ivan Kaliger, vaš voditelj, a sada ćemo čuti plan jutarnjeg programa. Da krenemo. Nakon ove prve priče u 7:35 možete čuti javljanje meteorologa i kakav će biti vrijeme. Ako želite čuti opširnije servisne informacije, morate ostati s nama od 7:40 do 7:55. Poslije toga ćemo pregledati portale od 7:45 do 7:55. Ako ima neko nezaposlen, ovo su minute za njega. Od 8 do 8:05 bit će blok oglasa i natječaja za zapošljavanje. Vijesti drugog programa Hrvatskog radija će uslijediti poslije toga u 8:25. U 8:35 ćemo čuti javljanje u program sa aktualnim informacijama. Onda idu vijesti Hrvatskog radio Knina. Glazbeni blok Evergreen počinje u 9 sati, traje do 9:15. U 9:25 će biti vijesti drugog programa Hrvatskog radija. Iz našeg bliskog Drniša će nas se javiti dopisnik u 9:40. Od 10 sati do 10:20 ćemo slušati temu dana. Tema dana će biti tjedan djeteta. Glazbeni blok tehno glazbe počinje u 10:25.
U 10:55 će biti vijesti Hrvatskog radio Knina. U 11:10 slijedi javljanje dopisnika iz Lijepog Šibenika. Glazbene želje slušatelja će biti u 11:25. Koji su željni još vijesti mogu poslušati vijesti Hrvatskog radio Knina u 11:55. Sportske minute kreću u 12:10 sve do 12:20. Nažalost, poslije toga u 12:50 slijedi odjava programa. No i dalje ostanite na drugom programu. Želim vam sretan i ugodan ostatak dana. Hvala na slušanju. Dobar dan, dragi slušatelji, dobrodošli u poslijepodnevni dio programa. Danas je sa vama Patricija Zelić. Vani nije baš ugodno vrijeme, pa je bolje da se udobno smjestite i pojačate radio. Ako baš morate ići vani, dobro se obucite i ponesite kišobran. Evo što vam donosimo u nastavku. Prva na redu nam je specijalizirana emisija. U 15, 16, 17 i 18 su vijesti u kojima saznajemo sa kolikom je razlikom Hrvatska pobijedila Kosovo i zašto Luka Bulić još nije napisao pjesmu o tome. Prije toga su mali oglasi, pa ukoliko želite nešto kupiti ili možda prodati u 14:20 nam se javite na broj 663 700. U 16:30 se javljamo u program sa zanimljivostima koji su se ovih dana dogodile u svijetu ili u Kninu. Zatim slijedi emisija Dogodilo se na današnji dan. Tko je s kim sklopio ugovor 7.10. prije 70 godina, tko se rodio, a tko završio školu, saznajte u 18:10. U glazbenoj emisiji Duzina danas je na redu tiha glazba. Naručite što volite i želite. U današnjoj emisiji Minijature za radoznale i saznajemo zašto je Rudolf Arhimed ukrao titulu otkrivanja broja pi i kako su ljudi reagirali na to. Za mikrofon je Patricija Zelić, a glazbu nam cijeli dan pušta Luka Orlović. Poštovani slušatelji, 13 sati i 10 minuta, vi slušate Hrvatski radio Knin. S vama je Bruno Vočanec, a u režiji preko puta mene je Kate. Idućih 20 minuta uživat ćemo u glazbenom predahu do specijalizirane emisije, u kojoj ćemo slušati, ali i pokušati riješiti neke od vaših problema. Točno u 14 sati na redu je najava dnevnika, a vaše male oglase slušat ćemo 15 minuta od 14:20. Dnevne novosti prvog programa Hrvatskog radija poslušajte točno u 15. Tada ćemo saznati najnovije vijesti iz zemlje i svijeta. Dnevnik Radio Knina na rasporedu je u 16, 17 i 18 sati, između kojih ćemo se oglasiti sa kratkim zanimljivostima. Tokom cijelog dana program će biti ispunjen dobrom glazbom, koje neće nedostajati u glazbenoj emisiji Duzina od 17 do 17:55, u kojoj nam se možete javljati u eter sa svojim glazbenim željama. Dogodilo se na današnji dan počinje s emitiranjem u 18:10, a minijature za radoznale u 18:30. Od vas ćemo se oprostiti u 18:55, do tada vam želimo dobru zabavu u naš program i ugodno poslijepodne. Od 19 sati se uključujemo u program Hrvatskog radija Splita. Ostanite na valovima našega radija uz dobru zabavu. Dobar dan, ja sam Lucija Dujmić i bit ću s vama ovoga popodneva. Sunčano je, ali je zahladilo, pa se nadam da ste doma i da ste ostavili upaljen radio na ovoj frekvenciji. Danas oko 14:20 slijede mali oglasi gdje možete čuti što ljudi prodaju ili što možete kupiti. U 15 sati su dnevne novosti prvog programa Hrvatskog radija, a u 16 sati dnevnik Hrvatskog radio Knina gdje ćete čuti nešto o hrvatskom turizmu i kako se ljudi pripremaju za novu sezonu. Oko 17 sati je glazbena emisija Duzina gdje ćemo čuti nešto o rock glazbi i slušali se ona i danas onoliko koliko su je slušali u 20. stoljeću. Nakon toga slijede vijesti Hrvatskog radio Knina gdje ćemo spomenuti naš slap Krčić i iskorištava li se dovoljno njegov turistički potencijal. Zatim slijedi emisija Dogodilo se na današnji dan koja je slušateljima osobito draga. Iza nje slijedi emisija Minijature za radoznale, dakle vi radoznali ćete se morati strpiti do kraja programa. Oko 19 sati slijedi odjava programa gdje završava naše popodnevno druženje. Danas puštamo malo laganiju glazbu i zato pojačajte ton i ostanite s nama. Dobro jutro. 8.10. je i ujedno dan neovisnosti. Uskoro je 8 sati, hladno je. Nadamo se da se grijete u svojim dekicama i pijete topli čaj i usput slušate Hrvatski radio Knin. Poslušajte našu kratku najavu. U 8 sati je pregledavanje portala. Od 8.15 do 8.20 vi koji tražite auto, vile, krave, trave i tako dalje, pozorno poslušajte naš blok oglasa i natjecanje za zapošljavanje. Pa možda vi nezaposleni ovaj put budete imali malo više sreće. U 9.05 poslušajte i uživajte uz naš glazbeni blok Evergreen. Nadam se da će vam se svidjeti pjesme 80-ih.
od 10:05 do 10:25. Javljate nam se i komentirajte što vi mislite o našoj današnjoj temi koja je projekt vrijedan 175 milijuna kuna. Intervencijski plan Knina. Sada, što građani misle o tome? U 11:30 nam se javite sa svojim današnjim izborom pjesama. Nadamo se da će to biti neke veselije pjesme, tako da zaboravimo na ovaj ružan i tmuran dan. Hvala vam na slušanju, ugodan nam ostatak dana. Sa vama će biti Luka Olović, a glazbu će vam puštati Patricija Zelić. Dobro jutro, 8 je sati. S vama je danas Petra Čarić. Nadam se da ste dobre volje i da niste ustali na lijevu nogu, jer ću vas ja provesti kroz jutarnji program. Za one koji se spremaju za posao ili žure negdje, sigurno vas zanima kakvo će biti vrijeme. A to će nam Vakula javiti u 8:20. Vi koji ste još u svojim krevetima i grijete se, nadamo se da ćemo vas razbuditi s laganim ritmom 90-ih u 8:30 uz glazbeni blok Evergreen. Blok za oglase i natječaj za zapošljavanje počinje u 9 sati. Nadam se da će neki zaraditi, a neki se zaposliti. Stoga svima sretno. Točno u 10 sati počet će pregledavanje portala. Možda tada saznate hoćemo li sastaviti vladu napokon ili se još jednom raspasti. Nakon toga idu sportske novosti. Vjerovatno već znate da smo slavili jučer zbog pobjede hrvatske reprezentacije protiv Kosova 6:0. U 11 sati za naše nogometaše, ali i vaše voljene, naručite po koju pjesmu u program glazbene želje slušatelja. Današnja tema je Dan djece. Na trgu se okupilo puno djece, crtali su, plesali, a također su ih posjetili Mickey i Minnie Mouse, s kojima ste se mogli slikati. To je to od mene za ovo jutro. Prepuštam vas mojim kolegama. Pozdrav! Svi učenici koji ste imali prilike čuti danas u ovoj emisiji, riječ je o članovima radijske sekcije osnovne škole doktora Franje Tuđmana. Jučer su naime bili naši gosti na radiju i snimili sve što ste slušali u proteklim minutama, a bilo je tu, ako izuzmemo naknadno preslušavanje i montiranje i onih smiješnih situacija, pa poslušajmo i njih. Ne čuju te. Udobne su vam stolce. Samo čitaj. Evo, kreće. Ne volim slušati sam sebe, onda mi dođe Oko 19 sati slijedi Oko 19 sati slijedi... Isuse Bože. Šti proća? Ne ti si. Volite briga. A nije pa dobro. Vi koji tražite auto, vile, krave, trave i tako dalje, sada, što građani misle o tome? Iz početka. Zašto ja progutam slova? To je to od mene za danas. To je to od mene za ovo jutro. A sve to vrijedno je snimao naš kolega Kate, pa ih počastio sa sljedećim. Mislim pola toga nije. Volite briga. A nije pa dobro? Iz početka. Dobro jutro, 8 je sati. S vama je danas Petra Čarić. Nadam se da... Zašto ja progutam slova? Nadam se da ste dobre volje, nadam se da ćemo vas razbuditi s laganim ritmom 90-ih u 8:30 uz glazbeni blok Evergreen. Nadam se da će neki zaraditi, a neki se zaposliti. To je to od mene za danas. To je to, pozdrav. To je to, pozdrav. Evo, poštovani slušatelji, nadam se da su se neki od vas dobro zabavili s nama kroz protekle minute programa u kojima ste imali prilike slušati emisiju Mi smo mali, ali smo veliki. Nju završavamo u ovim trenucima, ja vam se zahvaljujem na pozornosti, ali vas pozivam da i nadalje svakako ostanete uz program Hrvatskog radio Knina.